Dobar dan, ja sam Tatjana Zagajski, konferencijska prevoditeljica za Europsku komisiju. Volim putovati i proučavati povijest, osobito antiku i srednji vijek. Ja sam Ivanka Rajh, konferencijska prevoditeljica, također nastavnica na Filozofskom fakultetu. U slobodno vrijeme sviram violinu u društvenom orkestru Hrvatskog glazbenog zavoda, a volim i planinariti. Raznovrsan, zato što nijedan dan nije isti kao onaj prethodni. Obavezno moram imati papir i olovku ili kemijsku. Ugotica Pučinka. Pogodite što je to? Prevođenje koje najviše pamtim je jedno na vrhu Velebita za predsjednika Mesića. Rekla bih da se ne boje da će umjetna inteligencija zamijeniti usmenog prevoditelja. Uvijek je jako napeto, vrtložno, kod tasmanijski pas ili vjeverica.